nakon jednog Sušićevog centar šuta i Majerićeve intervencije, Jozić je postigao lijep gol. Sjajan šut, vidite da je to bio Jozić. Drugu minutu Jozić je sarelio, to je uvačko. Jozić, koji je u prvom poluvremenu više čuvao svoj gol i potom iz igre iskopčao Bokrija. I 74. minuti nakon što je vrijedni Jozić pretrčao cijelo igralište. Evo te akcije. Najvrijednijeg igrača Jozića.